Što je akutni sepsa? Akutna sepsa je iznenadna pojava bakterijske infekcije u krvi koja ometa normalnu funkciju imunološkog sustava i može oštetiti vitalne organe tijela ako se ne liječi odmah. Kada akutna sepsa napadne na tijelo, pacijentov imunološki sustav napada zdrava, tkiva i organe, što može dovesti do teške sepse ili septičkog šoka oba smatraju ozbiljnim medicinskim stanjima koja mogu dovesti do smrti akutna sepsa obično inficira ljude u bolnici osobito one u jedinici intenzivne njege nakon operacije pacijenti se obično oporave od akutne sepse ako se diagnosticiraju i liječe kada se prvi put pojave simptomi ako stanje napreduje do teške sepse oko polovica inficiranih umire kada se tijelo pretvori u septički šok ugrušci koji se formiraju u malim krvnim žilama mogu ometati opskrbu kisika bubrezima mozgu i srcu imunološki sustav tijela normalno proizvodi upalu u borbi protiv infekcije tamo gdje se pojavljuje u slučaju akutne sepse upala nije ograničena na područje koje je inficirano već se cijelo tijelo upali ako upala postane raširena, tijelo ne može razbiti ugruške koji se stvaraju u krvnim žilama. Opskrba krvlju bogatom krvlju smanjuje se tijekom ove faze bolesti. Simptomi akutne sepse uključuju visoku ili nisku temperaturu, ili izna 38-3 stupnja C, ili ispod 35 stupnjeva C. Prisutnost infekcije može se otkriti testovima krvi. Pacijentovo disanje može ubrzati do više od 20 udisaja u minuti, a brzina otkucaja srca obično prelazi 90 otkucaja u minuti. U teškim slučajevima, gangrena se javlja u ekstremitatima zbog nedostatka protoka krvi. Ako krvni ugrušci dosegnu vitalne organe, počinju se ugasiti. Liječenje uključuje intravenske tekućine i antibiotike kako bi se spriječilo širenje bakterija. Liječnici obično rade kako bi smanjili broj otkucaja srca i osigurali kisi kako bi pomogli pacijentu pri disanju. Lijekovi se također mogu koristiti za podizanje pacijentovo krvnog tlaka ako padne prenisko. Osobe koje pate od sepse obično su zakačene za strojeve za praćenje vitalnih znakova. Starije osobe i djeca su suočeni s većim rizikom od akutne sepse osobito ako su hospitalizirani s ozbiljnim stanjem koje zahtjeva cijev za disanje bolesnici s oslabljenim imunološkim sustavom od nepovezanog stanja također se suočavaju s većim rizikom od razvoja bakterijske infekcije oni s upalom pluća dijabetesom i rakom zajedno s osobama koje pate od velikih rana ili opeklina češće dobivaju sepsu tu je i genetski faktor koji povećava rizik posebno za crne muškarce